Tražim prijatelja, pitam gde je moj drugar, žena se javlja na telefon, kaže on je na posao. Ja zovem drugi dan, pitam gde je drugar, kaže žena on je opet na posao. Zovem ja treći dan, razumiješ, žena razumna sluša, pitam gdje je Michael, kaže on je na posao. Tako sam ja došao na ideju da napišem ovu pjesmu koja je sve istina, kao što znate, sve je istina, zato je i postala hit na YouTube. Nema ti para od pregledi, ali ima para kad odem na nastup. Hvala puno. Evo prvo ću nešto da razbijem u tremu malo. Evo živim u New Yorku gradu, živim, radim, a i samo radim. Kuća, posao, kuća, kuća, posao, kuća. Eto šta znao, ništa ne znao, a gdje da znao, kuća, posao, kuća, kuća, posao, kuća, what I know, nothing I know.